Pa gledajte, građani su uvijek u pravu, narod je uvijek u pravu, kako bira, tako će i mi biti. Ja naravno da mogu biti razočaran, ali to je moje pravo. Očekivao sam, s obzirom da veliku izlaznost, puno veću nego prema prethodnim izborima, da će građani ipak odlučiti se za jednu građansku opciju, međutim, odlučili su i dalje da podržavaju lopove, da ozakonimo, znači, lopovluk i krađu. Naravno, još uvijek, noć je duga, noć je tek mlada, sva se još može promijeniti i očekujemo da u pregovorima još uvijek se može nešto postići. Međutim, ako ne, onda znaju građani šta im je činiti. Dakle, stranačka iskaznica HDZ-a postala je doslovno license to kill. Vi imate jednu ženu koja je prije nekoliko dana počinila prometnu nezgodu, završila je odmah u zatvoru. Čovjek sa plavom iskaznicom ne završava u zatvoru. Institucije su nam ubijene. Ja jedino mogu reći građankama i građanima Hrvatske da ono, da im samo Bog može biti na pomoći, jer koliko oni dalje ovo toleriraju, a očito da ih toleriraju, rekli bi Bosanci bujrum. Gledajte, sve kolegice i kolege, uopće ne sumnjam da su po cijeloj Hrvatskoj učinili sve što su mogli. Evo, moja malenkost, ja sam bio u 5. izbornoj jedinici, prehao sam cijelu Slavoniju uzduž i popreko za nekoliko dana, 4000 km, drugio se s ljudima, ali sada vam kažem, mnogi ljudi su mi prilazili, stisnili ruku i odmaknuli se od mene kao da sam šugav. Kaže, sorry, ako me vide, dijete će mi izgubiti posao, ja sam gotov. Dakle, strah je zavladao u Slavoniji. Svaka druga kuća je prazna, na svakoj trećoj piše prodaje se. Ako i dalje ljudi koji su mi pričali da noću plaću za svojom djecom koja su u Njemačkoj i Irskoj, a preko dana glasaju za HDZ, ako će oni to i dalje raditi, onda to, znanost to zove štokholmski sindrom i to sam primijetio za Stokholm u Slavoniji. Ono što mogu preporučiti, gorko naravno preporučiti HDZ-ovcima, da u sljedećem programu predvide i pravo prve bračne noći, jer će im i to proći, moći će i to ostvariti, jer ovo što su oni napravili, dakle ozakonili krađu, korupciju, a kad kažete programe, pokušali smo, pa imamo i mi program na 200 stranica, pokušali smo ljudima objasniti što im nudi naša vlast, ali suma sumarum nudi jednu poštenu vlast koja, kako mi govorimo, mi nismo ljudi s druge planete, ali smo za ovaj svemirski brod, televizor u boji. Međutim, narod ide na sigurno, ovi nas kradu, a nas ne diraju, još uvijek ne tuku, iako ubijaju, ali rekao sam im za vrijeme kampanje, to je ono, možda sam ih pretjerao za ubojstvo, iako naravno praksa me demantira, vjerujte, u sljedećem mandatu po kruh će se u pekarovicu sa plavom iskaznicom, nema kruha za sve. Potom, svi sada prate rezultate i svi gledaju kako će proći, s obzirom na to, radit će se razgovori, radit će se, kaže u politici, je glavna riječ kompromis, možemo raditi kompromise, naravno postoji crvena linija preko koje sigurno SDP neće prići, ali ćemo svakako razgovarati sa svima koji imaju cilju da se ova lopovska stranka makne. Vi znate da sam ja u Europskom parlamentu i ja sa punom odgovornošću ljudima govorim, mi smo zadnja ili uz Rumunjsku i Bugarsku, ali stigli su nas i oni, zemlja sa potencijalom da budemo bar u sredini europske ljestvice. Mi nećemo nikad sigurno, ne treba se uopće zanositi, doseći razinu Danske ili Nizozemske, ali biti u sredini jedne tablice, to znači zemlja blagostanja u kojoj će svako pošteno moći živjeti od svog rada. Međutim, ovdje u ovoj zemlji dobro žive HDZ-ovci i oni uhljebe koje su oni zaposlili. Ako to narod i dalje bira, ja tu stvarno ne mogu ništa. Moj život, moja politička karijera je već polako pri kraju. Nastojat ću da mi dijete ne ostane u Hrvatskoj, jer ovdje sigurno za njega mjesta nema.